Da li vjerujete u vanzemaljce? Naravno da vjerujem. Pa ovako, ne vjerujem u vanzemaljce, kao u nešto što su nam nametnuli da mislimo da su vanzemaljci, odnosno ta kao mala zelena stvorenja, ali svakako da vjerujem u neka vanzemaljska bića, sad ne znam kako bi on mogli biti oblika ili gdje bi on mogli živjeti, ali baš kao vjerujem da postoji još neka vrsta stvorenja pored nas ljudi. Da, pa sinoć je bilo na nekom programu dva Amerikanca. I ovaj jedan je, u nekoj šumi su bili, a to prije 20 godina, recimo, šta ja znam. I njem su pojavili one brojeve, čovječe. I on to zapamtio sve. Pa ima ovako, znaš, to je binomno neki stavak, ja sam matematičar, matematika, fizika. Ja kad sam studirao ovdje kod tog Lošića, ja sam bio stalno na tablu. Da li vjeruješ u vanzemaljce? Glupost čista. U redu. Ne vjerujem baš. Hvala. Da. Kako bi izgledali tvoji vanzemaljci? Pa, možda su inteligentniji od nas. Kao što mi, na primjer, naiđemo na crvo i samo prođemo pored njih. Tako oni možda već znaju za nas i samo smo se ostali. Onako, zavisi kako. Da su ko mi, vjerojatno ne, ali da su neke bakterije nakon nešto moguće da imaju. Yes, probably. I think it would be stupid to believe, considering the size of the universe, that there aren't other intelligent life forms. Ovo je kompleksno pitanje. Ne vjerujem da su tu, ali da mogućnost postojanja nije isključena. Vjerujem. Ne vjerujem. Upitaš šta? Ne. Ne. Vjerujem. Ne vjerujem. Ne. Vanzemaljce? Da. Pa baš da vjerujem, nešto pretjerano ne vjerujem. Ali možda, nismo mi jedini Bogom da. Možda nešto ima, gore, ko zna. Nismo sigurno jedini, ne može biti 100%. Nešto mora biti još.